Svi vrlo često čujemo kako HDZ ponavlja svoju mantru o vertikali upravljanja. I kako evo je baš najbolje kad je HDZ na vlasti i nacionalnoj, i lokalnoj, i regionalnoj, jer onda oni imaju evo tu vertikalu. Oni tu vertikalu koriste ne za upravljanje, nego za kadroviranje. Po logici da su kadrovirali u INA-i, da je činjenica da i da do ove razine direktora koji izvuku onda si milijardu kuna iz INA-e kadrovira upravo HDZ, oni imaju sada istu tu vertikalu odgovornosti. Ta vertikala ide do premijera. Mi očekujemo da sutra Vlada na sjednici prvo razriješi nadzorni odbor i upravu INA-e, a onda da razriješi samo sebe. Jer ovakva količina političke neodgovornosti ovaj puta ne može proći i mi ćemo iskoristiti sve institucionalne, ali i neinstitucionalne mehanizme da je ovo zadnja velika pljačka koja se dogodila u režiji vladajuće stranke. Želim još istaknuti jednu stvar. Osim što je ukradeno više od milijarde kuna, to se događa u kontekstu ogromne energetske krize i zapravo izvanrednog stanja ne samo u Hrvatskoj nego i u čitavoj Europi. U kontekstu gdje naša kućanstva zapravo ne znaju kako će se grijati ove zime. U kontekstu toga da naša vlada, a 9. mjesec, još uvijek nije izašla sa mjerama koje će poduzeti da bi tu energetsku krizu ublažila prvo za kućanstva, pa da za poduzetnike, ali i za sve ustanove i neprofitne organizacije u Hrvatskoj koje neće moći plaćati cijene energenata, one koje su sada na tržištu. I kada spojimo te dvije stvari, da s jedne strane imaju vertikalu po kojoj kadroviraju, a da s druge strane ne koriste tu vertikalu da bi osnovne mjere poduzeli, koje su poduzela već gotovo sve europske države, onda je jasno da mi imamo stranku na vlasti koja ne može, ne zna i ne želi upravljati ovom zemljom. I da kažem još nešto što je vrlo vidljivo iz ovog slučaja. U ovom slučaju je vidljivo da vrh HDZ-a više nema kontrolu nad kriminalom, korupcijom i krađama koje rade njihovi članovi, koje je taj isti vrh instalirao da budu na mjestima na kojima krasti mogu. To je sad vidljivo. Dakle, stvar je otišla van kontrole. I ako mi ne smijenimo ovu vladu i ovaj model upravljanja, mi ćemo imati kaos za 2-3 godine u ovom kontekstu energetske krize koja se događa u cijelom svijetu i koja se neće razriješiti sa ovom zimom. Dakle, ovo je sad trenutak za spašavanje. Ili ćemo se svi zajedno spasiti, ili ćemo zbog njih na tom brodu potonuti.